Zapravo Zarađujemo. Ista stvar ko plinski. Najlakše usporediti sa plinskim boilerom. Znači... Ako si instalater, spojiš cijevi, to je tako. Nakon nekoliko godina snimanja na engleskom i puno zahtjeva da nešto snimimo na hrvatskom, evo u suradnji sa Clivetom snimit ćemo jedan mini serijal od nekoliko videa gdje ćemo objasniti neke njihove specifične uređaje, ali i tehničke stvari oko Cliveta. Evo, tu sam u društvu Ivana. Pozdrav. Evo Ivane, ukratko, Clivet, tu smo u Zagrebu. Pa, Clivet South East Europe je u Zagrebu, znači sa sjedištem u Zagrebu. Trenutno nam se tu u uredu jedno 15 ljudi, s tim da imamo kolege i u Sloveniji i u Srbiji. Znači ukupno iz Clivet South East Europa pokrivamo skoro 10 država, znači to su države bivše Jugoslavije plus Albanija i Bugarska. I centralno nam je tu u Zagrebu, znači to nam je sjedište s kojeg pokrivamo praktički sve sa izdvojenim uredom u Rumunjskoj koji pokriva Rumunjsku i Bugarsku. I tu u Zagrebu, koliko znam, imate kompletan i projektiranje i tehničku podršku. Tako je, u Zagrebu je, znači imamo, mi se gledamo na 3 glavna odjela, znači to je pre-sales, neka tehnička podrška kod prodaje i pripreme strojeva, sales kao dio, prodajni dio i after sales koji je servisna podrška, odnosno obuka za naše servisere i customer care za strojeve. Super. Evo, to je ukratko Clivet, više ćemo se fokusirati na tehničke stvari. Tu smo ispred jednog zanimljivog uređaja, Hydro Mini. Tema zapravo, pored ovog uređaja pričao sam i s Ivanom, novogradnje, stanovi, recimo u Zagrebu, u Hrvatskoj, općenito u regiji, sve više stanova ide na dizalice topline koji nemaju mjesta. Sad ako uzmemo da uvijek ide u nekakav hodnik, ukrademo još nekoliko kvadrata, koliko smo rekli, po par tisuća eura, ne znam, u Zagrebu je već 3-4-5 tisuća eura, si ti potrošio, ni ne gledaš, a potrošio si na kvadrat. Dobivaš neaktivni kvadrat stana koji ne možeš koristiti. Ovo je nekako Clivetovo rješenje za spašavanje kvadrata, ajmo reći, u stanovima. Odnosno. Zapravo zarađujemo našim korisnicima kvadrate stana. Znači. Da, ovdje smo tu sad pored ovog spremnika, koji nije dio ovoga, ali čisto da vidite koliko realno zauzme, znači to mora inače biti neki veliki frižider, imamo neke još komponente. Tako je, zauzme do oko kvadrat i pol prostora stavljeno na dizalice topline sa spremnikom. Ovdje imamo sve, znači ovo je sad vanjski dio izgleda kao bojler, znači malo duže od bojlera, možemo čak skinuti ovaj panel. Da, otkud krenuti? Ja bih krenuo od najzanimljivijih dijela, to je topla voda. Znači imamo tu 50 litara, ali tako? Tako je, to je spremnik 50 litara sanitarne tople vode, koji se preko pločastog izmjenjivača priprema. Da, znači nije standardno, znači ovakav spremnik ima jednu veliku spiralu unutra, jer mora imati spiralu i mora biti tako velik jer moramo sa niskom temperaturom grijati veliku površinu. Ovdje imamo preko pločastog izmjenjivača. I onda zapravo imamo izmjenu, ajmo reći kao plinski bojler. Tako, ajmo, najlakše... Ista stvar kao plinski. Najlakše usporediti sa plinskim bojlerom, znači on je gabaritno približno plinskom bojleru i zamišljen da se montira recimo već mašine ili pelnice suđa. I unutra su kompletne komponente za jednu, kompletnu instalaciju u objektu. Znači ima sve što je potrebno za grijanje i hlađenje u objektu. Da, znači imamo spremnik tople vode, već smo rekli pločasti izmjenjivač. Tako je, koji je malo teško vidjeti, ali je ovdje dole. Da, budemo ga probali iz ovog kadra. Imamo pumpu. Ovo je pumpa za grijanje i hlađenje. Vidim karakteristike. Da. Dosta dobra pumpa, znači praktički svaki stan može pokriti bez problema. Imamo pumpu koja služi za pripremu sanitarne tople vode, znači ona tjera vodu preko izmjenjivača, sanitarnu vodu tjera preko izmjenjivača i zagrijava spremnik PTV-a, koja ujedno može raditi kao recirkulacijska pumpa, a u stanu postoje recirkulacijski vod. Znači recirkulacija, inače u malim stanovima ja ne preferiram, ali recimo možete imati stan, sad ću lupiti 100 kvadrata, i di vam je kupaona ili kuhinja malo dalje, i onda da ne čekamo toplu vodu, imamo recirkulaciju koja je tu već uključena i ima i priključak, si rekao, jel? Tako, on dolje. Tu je priključak izveden za recirkulaciju koja se može spojiti, onda ovisi jel u objektu ima ili nema. A onda se preko kontrolera isprogramira kada će recirkulacija raditi. Znači, kontroler podržava, ajmo reći pametno, znači ja nisam fan recirkulacije inače jer ljudi obično uključena već 4 sata potplađuju. Znači tu možeš reći... Možeš reći, radim i ujutro, ne znam, od 6:30 do 7:30 kad se spremam na posao i kad želim toplu vodu na svim slavinama. I radim i na večer od 8 do 10 kad dođeš kući, kad se ideš tuširati. Da. Tako da je
ne mora raditi non stop, jel? Ne gubiš energiju. Da, ne gubiš energiju, ne Jer kod recirkulacije ne samo ta struja, nego podhlađuje uvijek spremnik. podhlađuje spremnik, jasno. I tu gubimo puno. Ono što me zanima, znači 50 litara je, ali se može upariti, znači ovo je unutarnja jedinica, vanjska jedinica se može upariti sa R290. Tako, može raditi znači, sa svim našim monoblok uređajima, Svim monoblok. znači R290 ili R32. Znači kompatibilan je i sa jednim i sa drugim strojem, jer je u biti to vodena veza. Znači samo praktički ako si instalater, spojiš cijevi, to je to. Tako. Nemaš znači, ništa. U biti s donje strane ti dolazi 6 cijevi ili 7. Dvije do vanjske jedinice. Dvije koje spajaju vanjsku i unutarnju jedinicu, znači monoblok i hidromini, dvije koje idu prema sistemu grijanja ili hlađenja u objektu i dvije za toplu potrošnju vodu i hladnu sanitarnu vodu koja dolazi u sistem. Ono što je još zanimljivo, R290 do koliko može ići temperature? Pa HF koji je trenutno naš proizvod na R290 dolazi H Pro koji može do 80 stupnjeva, HF vodi do 75, znači stupnjeva pola. Znači praktički što viša temperatura to su veći gubici, generalno, znači u grijanju pogotovo preferiramo što niže, ali za toplu vodu koja je recimo jednom dnevno, tu možemo iskoristiti tu visoku temperaturu i praktički od ovih 50 litara dobiješ tako, 90, mi osim toga imamo termomiješajući ventil na sanitarnoj vodi, okay. Pomoću kojega postavimo temperaturu polazne vode prema slavinama na 40 stupnjeva, što je dovoljno za kupanje i tuširanje, a unutra možemo imati temperaturu vode od 65 i on će raditi miješanje hladne i tople sanitarne vode i tako će proširiti kapacitet spremnika za jedno 20%. Ovisi o temperaturi koja je u spremniku na rinu. Ovisi o temperaturi. Super. Oko PTV-a još imamo tu i ekspanziju. Tako je, sve su ekspanzije unutra, znači imamo ekspanziju za sistem. Ok, koliko je ona? Ona je 7 litara i imamo malu ekspanziju za sanitarnu vodu. Ona je 3 litra. Tako je, da. Znači sve je tu pakirano. Tako, osim toga tu je magnetni filter. Ok, znači već u paketu. U paketu inercijski spremnik od 15 litara. 15 litara, znači za volumen. Sustav grijanja treba, idealan radi nekih 15 do 20 litara po kilovatu, znači s ovim dobijemo u stanu dodatan volumen. Da, u povratu. U povratu. I što je to? Set ozraka. Imamo grijač. Grijač za pripremu PTV-a, jel tako da ako želimo raditi neko pregrijavanje protiv legionele ili... Da, makar sa R290. Da, to nema potreba, ali postoji ta opcija. Backup ili recimo ako smo u modu hlađenja, što stroj može i hladiti, mi možemo isprogramirati da nam se uopće ne prebacuje dizalica u zagrijavanje PTV-a, nego da se odrađujemo sa grijačem. Nije učinkovito, ali postoje opcije, ljudi se boje da će im biti vruće, pa onda uvijek... Da. Hlađenje uvijek nezgodno. Vidim da je sve izolirano. Tako je. Okay za... Znači sve je sređeno za grijanje i hlađenje. Praktički šta ti još treba, recimo? Sad ako ja kažem, ja hoću kupiti ovo, praktički kako vidim skoro ništa, sve komponente su... Sve je unutra, znači treba samo vanjska jedinica. Znači samo monoblok vanjska jedinica. Kod nje je tako, ona je tako standardizirana i kod nje nema dodatne opreme, dodataka nekakvih dogradnje, kao što na drugim strojevima imamo, znači ovo je sve... Da, sve komponente su unutra ubačene i ona je samostalna, znači ona može raditi bez ikakvih, na nju dolazi, ovdje dolazi kontroler za dizalicu topline, koji se može odatle izmjestiti. Znači možemo ga izmjestiti negdje u prostor. Može biti kao termostat. Može služiti kao osobni termostat. Znači možemo ga izmjestiti u dnevni boravak, recimo onda ovdje dolazi jedna plastika koja zatvara ovo da bude opet lijepo. Kužim, da. Jer generalno uvijek je najbolje da dizalicu kontrolira ovo suče termostat, ali svako ima neke svoje preference. Znači, naš taj upravljač za dizalicu toplinu može služiti kao osobni termostat. Znači, ili osobni termostat ili samo... Ili samo upravljanje. Najčešće služi kao samo upravljanje, ali ako ima zahtjev može poslužiti kao to osobni termostat. Kužim. I na početku smo spomenuli, znači, koja je generalno feedback, koja je glavna ciljna grupa? To su uglavnom stanovi. Tako, stanovi manje kvadrature. Sa mislim da se očekuje 2 do 3 osoba, tako da kapacitet vode zadovolji njihov komfor. I spašava prostore, znači na njemu štedite praktički. Da, sve unutra. Ovisno o vanjskoj, pretpostavljam da se neki komunikacijski kabel, onda uređaj poznaje R32. Tako, znači mi imamo, pošto imamo kontroler tu unutra, nama ide samo sa unutarnje jedinice prema vanjskoj komunikacijski kabel. Unutarnje jedinice hidromin ima svoje napajanje, vanjske jedinice ima svoje napajanje. Znači samo komunikacija ide između vanjske i unutarnje jedinice, naravno ovisi je R290, onda je dvožilna komunikacija, ako je R32 onda je peterožilna, jer imamo još drugačiji kontroler na R32, nije isto kao na R290.
Znači, Tako da- praktički dosta ide i na nekih rekonstrukcija. Ono, ako si imao plinski bojler, nemaš mjesta. Tako je, zgodno je, zauzima malo prostora i za neke stanove, dosta smo ih plasirali na stanove 40-50 kvadrata za Da, dvije da. osobe, onako naš. Dobro, to je u Zagrebu, ono, najčešći stanovi, najčešći. I super je rješenje jer ne zauzima prostor, znači staviš iznad perilice Da, vešaj. nemaš ekspanzije, sad ste vidjeli, nemaš uvijek, ništa. uvijek moraš neku ekspanziju, nešto gore. Ako gledaš, uspoređuješ ga sad, na primjer, tower izvedbom, frižider, on uvijek gore ima ekspanziju jednu, pa pumpe dolaze, nešto. cijevi dolaze do zgora, dok ti Ispusti, štrojanicu u kući. Da, A ti kad ovo staviš, ovo imaš... je. Ne razmišlja niko, ali stvarno, Da. 1 kvadrat košta Da. par tisuća eura, ne razmišljaš o tom, ali bolje ti je, u 40 kvadrata si onako kratak s prostorom, da. tako da. Tako da je ovo baš odlično rješenje za male stanove. Super. Hvala Ivane. Da. Hvala Ivane, mislim da smo dotakli sve. Stavit ćemo link dole za uređaj i sve ostalo. Evo, hvala što ste gledali, nadam se da smo nešto malo objasnili i vidimo se u nekom sljedećem videu. Lijep pozdrav. Pozdrav.